Dobar dan svima, dragi moji prijatelji, dragi moji pratioci. Evo nas u novom izdanju Driblera. Obećao sam, pogotovo onima koji prate reprezentaciju Bosne i Hercegovine, njih je naravno mnogo na kanalu, da ćemo prozboriti nešto o dešavanjima posljednjih dana, odlasku Ivajla Peteva, dolasku Faruka Hadžibegića, a kao što znate u Dribleru mi to pričamo sa kompetentnim gostima. Danas je nov kompetentni gost, moj inače veliki prijatelj i lično Saša Ibrulj sa podcasta Ofsajt, koji sigurno pratite, ako ga ne pratite do sad priključite se na odlične analize, i novinar mog omiljenog portala, da ne lažem, koji se zove Telesport. Eto, čisto da vam kažem ovdje na početku da je Sale prošle godine izdao i knjigu povodom 100 godina Veleža. Imao sam tu čast da najavim tu jednu izvanrednu knjigu, i vi koji zanima istorijat fudbala, zanima vas Velež, to molim vas, znači imate apsolutno sve tu. A koliko se mi znamo, jedna davna prijateljska utakmica u Švedskoj, tad Salo još nije živeo u Švedskoj, bili smo na utakmici, mislim da je tada Zec igrao jednu od prvih utakmica za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Salo, dobar dan, dobro došel, bila fina najava za mog prijatelja. Bolja ne može, hvala ti na lijepim riječima, dobar dan tebi i dobar dan svim gledalcima Driblera i slušalcima. Evo, Sale, vidi, normalno je da bi mogli o futbalu, imat ćemo i Premier Ligu i sve, mi ćemo sad u narednim minutima, nećemo dugo, što kažu, nećemo gledati na vreme, a nećemo preterivati, idemo samo na jednu jedinu temu, odlazak Peteva, dolazak Hadžibegića. Moje prvo pitanje, ko prati tvoje kolumne, mislim, možda i ne znam sada, ali znači u pitanju je sljedeća stvar koju si ti napomenuo u tvojoj posljednjoj kolumni. Šta zapravo mi hoćemo u reprezentaciji, koji je uopšte naš sistem, i više puta u tvojim kolumnama napomeneš da smo mi ovako zemlja neke nelogičnosti, a da se to najbolje vidi u futbalskoj reprezentaciji. Znači, ajmo sada to da objedinimo, i mandat Ivajla Peteva i uopšte Quo Vadis, i evo dolazak Faruka Hadžibegića. Pa u principu je puno toga što je pitanje, a jako je malo odgovora koje, nažalost, koje imamo kad je u pitanju reprezentacija Bosne i Hercegovine. Prva stvar koja je po meni očito je ta nelogičnost o kojoj konstantno govorimo zadnjih 25 godina, i ono što meni najviše smeta kad je u pitanju ta nelogičnost je činjenica da se nama nameće ta nelogičnost kao sasvim normalna stvar, a ona nije. Dakle, nigdje ne piše da tako mora biti, i oni koji tvrde da je to sve onako kako mora biti, u stvari koriste situaciju i zato to jest tako. Kad je u pitanju selektor Petev, ni tu stvari ne možeš reći da su jasne i čiste kako bi trebale biti kad odlazi neki selektor. Oni koji su pratili moj rad sasvim sigurno znaju da sam ja bio jedan od kritičara načina na koji je došao selektor Petev, i ne samo selektor Petev, nego i selektori prije njega, bez obzira kako se ko zvao. Rekao bi da sam kritičar načina na kojeg biramo selektora, barem smo ga birali do ovog sad puta, i mislim da je i sam selektor Petev bio svjestan da je taj proces nije normalan i nije logičan, ali onda u tom trenutku morao biti svjestan i da ulazi u sistem koji nije normalan, nije logičan, i da bi njegov kraj mogao biti nenormalan i nelogičan. Kad je utakmica sa Crnom Gorom završila u septembru, krajem septembra, što je neki 100-tinjak dana prošlo između te utakmice i ove sjednice izvršnog odbora i njegovog ne otkaza, nego ne produžetka ugovora, ja sam iskreno mislio da je on sebi obezbijedio još 2 godine ugovora. I to je u nekakvom futbalskom, čisto futbalskom razmišljanju po meni sasvim logična stvar. Da nakon onih 1 godinu dana u kojima smo mi vidjeli 3 pobjede, jel tako, u 15-ak utakmica, ako se dobro sjećam, to su bili Kuvajt koji je bio u 23 selekcija koju u principu ne bismo smjeli spominjati, i ne bismo smjeli spominjati u pozitivnom kontekstu. Tu je bila utakmica sa Kazahstanom u gostima, koja je u principu bila i naš najbolji rezultat, i utakmica sa Luksemburgom koju smo pobijedili, prijateljsku utakmicu u kojoj nam je najbolji igrač mora ući u klupe da zabije taj 1 gol. U tom trenutku bi bio logičan ovakav raspored. I u tom trenutku je bilo sasvim logično da raspravljamo o tome da li selektor treba otići ili ne treba otići. Sasvim je logično bilo da su ljudi u anketama, svima ankete od 60 ili 90% ljudi je govorilo da treba otići. I to su sasvim logične, normalne fudbalske stvari. Nakon toga je Nogometni savez napravio nešto što je u tom trenutku izgledalo čudno, zadržali su ga, ali nešto što su oni pravdali logičnom stvari, a to je davanjem prilike, davanjem vremena, kontinuitetom rada. Ima koliko smo mi govorili da to u kontekstu BiH Saveza ne zvuči istina, ispostavilo se da su oni u pravu. Što bi se rekao PPP, ali moraš priznati da su bili u pravu. Međutim, oni sami sebi pucaju u koljeno i to kad su prvi put ispali u pravu, pretvaraju u novi problem, davajući otkaz, odnosno ne produžujući ugovor selektoru Petevu. I zato mi je ova čitava situacija, bukvalno mi je nejasna ova čitava situacija. Nije nejasna, mislim, jasno je nama svima što se dešava, ali ako gledaš isključivo iz te neke fudbalske logične perspektive, onda samo imaš pitanja, nemaš nikakve odgovore. Ti često si u kolumnama napominjao jednu stvar, da mi je nikako koji god selektor da dođe najlakše oterati, da si je i Petev da je ušao u jednu haotičnu situaciju. Ti imaš jednu jako lepu osobinu koju sam ja pokupio od tebe i Ede i Sanovića s vremenom, tu jednu racionalnost, ajde Maki onako nekad zna da pobudali, emotivno iz najboljih razloga, ali eto s godinama iskustva i pored prijatelja i ja malo ono što kažu sam nadošao, ti si uvek bio po tom pitanju vrlo realan i upozoravao si isto na te amplitude javnosti gde osvojiš bod protiv Francuske, Petev je najbolji, mi imamo najbolje igrače, onda dođe Finska, ladna voda i tako te neke amplitude koje su na kraju kulminirale s tim da smo ušli u diviziju A, a da čovjek nije produžio ugovor, jednostavno nema tu reči o nekom sistemu, znači pravom i često si upozoravao na to, očekujemo neke čarobne štapiće i nemamo neki dugoročni plan, nego sve ide na to nešto džabu od meča do meča. Upravo tako, to je u suštini najveći problem. Pazi jednu stvar, kad govorimo o sistemu i kad govorimo o načinu rada, mi ovdje ne očekujemo da će Nogometni savez Bosne i Hercegovine, barem ja kad sve to govorim i pišem, ne očekujemo da će oni biti na nivou vrhunskog saveza, ne očekujemo da će to biti na nivou zemalja koje su savršeno uređene, jer mi nismo takva zemlja, nismo takvo društvo i sasvim je normalno da... Kao Švedska i Danska, na primjer. Sasvim je normalno da Nogometni savez nije tako uređen i da je uređen u skladu sa društvom i zemljom. Međutim, ovo su stvari koje su male stvari. Znaš, to je ono što je recimo mene najviše zasmetalo kad je u pitanju bilo dovođenje selektora Peteva ili selektora XY, nije važno, gdje ti nemaš odgovor na konkretno pitanje zašto Petev. Nemaš odgovor zato i zato, zato što je modern trener, zato što je moja filozofija igre takva, zato što je pokazao u karijeri to i to, zato što sa ovim profilom igrača će napraviti to i to, zato što nam treba trener koji se prilagođava protivniku ili ne prilagođava protivniku, nije važno, sad nabrajam najobičnije, najlogičnije stvari. Onda dođeš u situaciju da taj Petev odlazi i da ti postavljaš pitanje zašto odlazi i opet nemaš konkretan odgovor. Nemaš konkretan odgovor šta je sad to loše napravljeno u tih zadnjih godinu dana. Dakle, između onog perioda kad nam se govorilo treba vrijeme, treba kontinuitet, treba strpljenje, čekamo da vidimo može li se napraviti to sa ovom ekipom, šta se nije napravilo i šta je razlog. Znaš, najlakše je reći ovo kao što je rekao predsjednik Saveza ili Zvezdan Vesinović, tražimo novu energiju. Ok, šta je nedostajalo energiji koju je imao Ivajlo Petev? Odnosno, sad već prelazimo na selektora Hadžibegića, šta je to što donosi nam selektor Hadžibegić? Opet, da li je to trener čiji je način igranja futbala prilagođen profilu kojeg mi imamo, profilu igrača koji imamo, da li poznaje bolje ovo, poznaje bolje ono? Nemamo odgovore na ta normalna, sasvim logična pitanja. Čak nemamo ni odgovore koji su, da ih možeš nazvati, PR stantom, nekakvim spinom, znaš kako političari nauče na pamet 10 odgovora, pa pa ih ponavljaju i ti nemaš u principu šta reći. Ne možeš dovesti u pitanje to jer oni nešto odgovaraju. Mi u ovom slučaju nemamo apsolutno ništa. Nemamo artikulisan odgovor na pitanje zašto. Osim, eto, mi smo tako odlučili. I onda imaš situaciju gdje se već i na zadnjoj preskonferenciji predsjednik Saveza koristi riječima kao što su transparentnost ili mi ćemo preuzeti odgovornost. Šta to znači? Šta znači mi ćemo preuzeti odgovornost? Znači, to što je predsjednik Saveza rekao, trebalo bi u principu znači da oni preuzimaju odgovornost da ako selektor Hadžibegić ne bude uspješan i oni s njim preuzimaju odgovornost. To je odgovornost za nešto. A nije odgovornost da dovedeš čovjeka, pa taj čovjek ne uspije, pa ti kažeš eto, nije uspio. A o transparentnosti da ti ne govorim, transparentnost da ti nemaš odgovor ni na ova pitanja koja sam rekao, da ne govorim na ozbiljna i škakljiva pitanja zašto ovo ne funkcionuje, zašto ono nema, zašto gdje od ovoga novac, gdje od onoga. I tu su se, Saša, također pokazalo ove strašne amplitude nakon onog poraza od Irske i potpunog mraka kad je Duško gasio požar, onda opet taj jedan mračan period s navijačima, slaba poseta u Zenici, onda opet odjedanput se to diže, super poseta protiv Crne Gore, ali opet u svemu tome nema... To je u suštini problem, što mi nemamo sredine. Ti uzmi taj period kad smo bili pod selektorom Duškom Bajevićem. Prvo, selektor Duško Bajević je došao kao VD za utakmicu sa Sjevernom Irskom, koja se trebala igrati, ako se sjećam dobro, u maju, je li tako? I onda je došao je COVID, sve je odgođeno, pomjereno i mislim da je najveća greška Dušana Bajevića u karijeri bila što je nastavio biti selektor nakon te situacije. Jer došla je situacija da mi igramo Ligu A, za koju realno nemamo kvalitet, i mi igramo sasvim solidne utakmice protiv Holandije u Zenici, protiv Poljske gdje smo vodili 1-0 sa maltene drugim timom, gdje smo igrali protiv Italija bila s nama u grupi. U Italiji smo igrali dobro, ako se dobro sjećam. Remi. Upravo tako. Dakle, imaš situaciju gdje si u jakoj grupi i gdje je sasvim očekivano da ti ne dobiješ nikoga. Ali imaš situaciju gdje se nismo plasirali na Evropsko prvenstvo mjesec dana prije toga, ili 5 dana u suštini prije one utakmice sa Holandijom, i onda normalno sve to dolazi na naplatu, onih zadnjih 20 godina dolaze na naplatu ti par mjeseci. I onda imamo totalni pad, jer ljudi očekuju, ne znam ni ja šta očekuju, da pobjeđujemo Holandiju, Italiju i Poljsku. Zato mislim da najveći problem i Saveza, a zato je krivac i Duško Bajević jer je sam preuzeo tu odgovornost, po meni je trebao nakon Sjeverne Irske prepustiti to nekome, odnosno Savez je morao imati ideju ko će biti taj selektor, ko će nastaviti da kroz Ligu Nacija stvara ekipu za kvalifikacije za svjetsko prvenstvo. Međutim, mi preskačemo te dijelove. Mi smo znači tu Ligu Nacija koja je bila savršena za uigravanje za svjetsko prvenstvo batalili. Batalili smo jednu legendu fudbala. Batalili smo, znači, protiv Gruzije, koliko je bilo 1000 ljudi na stadionu. Atmosferu, sve. Da bismo krenuli s početka sa Ivajlom Petevom. Ok, krenuli smo s početka, imali katastrofalan period i onda kad smo došli u konačno što ti kažeš amplitudu, kad smo došli da od ozdo krećemo prema gore, iz nekog razloga je sad opet donešena odluka da se vratimo na nulu. Jer sam mi praktički vraćamo na nulu, dolazi novi selektor nema nijednu prijateljsku utakmicu, nema maltene ni jedan trening sa ovom ekipom i ti krećeš iz početka. Znači mi smo ponovo bacili u prah jedan čitav ciklus kvalifikacija i Ligu Nacija. Pogotovo Ligu Nacija. Jer da si ti nakon kvalifikacije za svjetsko prvenstvo rekao ok, sad dovodimo novo lice koje će nas odvesti na Evropsko prvenstvo, ali on ima ovih 6 utakmica da napravi tu ekipu. Jer Liga Nacija jeste takmičenje. Ali međutim, Liga Nacija je napravljena da bi se povećao važnost prijateljskih utakmica. Da bar ima neku važnost. I to treba tako gledati. Ligu Nacija treba gledati kao prijateljske utakmice na kojima ti se... Ok, dobijaš ovaj safety net, što kažu Englezi, sigurnosnu mrežu da ako budeš prvi u grupi ideš u baraž. Međutim, ti kad pratiš, ti dobro pratiš situaciju u kvalifikacijama, znaš da će ovi iz prvog šeširaju na kosvi na Evropsko prvenstvo, tako da ćeš ti i ovako i onako vrlo vjerojatno završiti u baražu, što je ostalom potvrda onaj prošli baraž kad smo igrali sa Sjevernom Irskom koja je došla iz naše grupe gdje je bila zadnja. Jest. I drugo, taj baraž, kad kažu ljudi, to je obezbeđeno, to je tako zeznuto, da upotrebim izraz, moraš u 4 dana da dobiješ 2 utakmice, evo šta se da kažem tvojim Šveđanima desilo u baražu. Doslovno ti je lakše biti prvi u grupi sa Portugalom nego proći taj baraž u futbolskom smislu, jer ovdje imaš 10 utakmica gdje da možeš nadoknaditi neko proklizavanje, neku grešku, a tamo te, kao što smo mi vidjeli, jer mi protiv te Sjeverne Irske nismo odigrali tako groznu utakmicu, samo smo dopustili jedan glup gol i onda si ispao na penale. Dakle, samo te jedna, bukvalno 30 sekundi te dijelilo da neko pokrije taj dugi pas, da neko skoči i da si ti bio na Evropskom prvenstvu. I sad zamisli da mi sad pričamo o ovoj situaciji 2023. a da smo igrali na Evropskom prvenstvu 2021. Odnosno, ja, 2020. ali se igralo 2021. I da si u prošlim kvalifikacijama bio sa tom atmosferom dolaska sa Evropskog prvenstva. Znači, sve je bilo drugačije radi nekog jednog skoka ili jednog izlaska na dugu loptu. Ovdje sad, Saša, još isto, prema što krenemo na Faruka, da još nešto apsolviramo kod Peteva, kome se kao jedan od pluseva stavlja i uvođenje tih novih igrača, praktičnu reprezentaciju, što je i moralo sa vremenom, sa prirodnim putem. I zaista bilo je tu Ahmet Hodžić, Hadžikadunić, Gazibegović, Dedić, Demirović, da sada to ne nabrajamo. I sada se, međutim, interesantno pojavljuje moment da u momentu kad je napravljena takva neka kičma, kako sam ja jučer kad sam gostovao na N1 rekao, da se pojavila još jedna grupa naših igrača, evo Takirović je tu iz Švedske koji će igrati za Bosnu, i da sad se neko ne uredi da nabram, ali eto tu Husein Bašić, tamo Kamulic zabija golove u Poljskoj, nekolicina momaka u Austriji, okej. I sada se normalno kažu, evo jo, sad i to. Mislim da malo ljudi greše, pomozi mi. Poziv dobijaju 23 čoveka. U svakoj reprezentaciji više ljudi ostane bez poziva nego što dobije poziv. Nije dovoljno samo da čovjek bude mlad. Mene recimo nervira. Meni će uvijek biti teško što je Višća prestao da igra za reprezentaciju u mladim godina, pa čovječe, on je posle toga bio prvak Turski, ok, to je bila njegova želja, on je tako odlučio i to treba poštovati. Međutim, mi tu ulazimo taj problem po meni, što hoćemo mlade, hoćemo lepršavost, hoćemo rezultate, hoćemo ovo, hoćemo ono, a sve to mi želimo, a nema onoga što ti osnovno napominješ, nema sistema. Znači, evo, malo sad o tom kadru po tebi, kako je to po tebi Petev ubacivao i kako dalje. Stvar u tome je da mi konstantno želimo nešto, ali nemamo pojma u stvari šta želimo. I to je najveći problem, jedan od najvećih problema BH futbala, odnosno BH reprezentacije. Mislim da je taj, svakako da dio odgovornosti, zato ima i selektor Petev koji u tom trenutku bio selektor. Međutim, mislim da je ova promjena u našoj reprezentaciji kad su pitanje uvođenje mladih igrača ipak bila nekako prirodna stvar koja se nije mogla izbjeći bez obzira ko je bio selektor. Ono što je pozitivno kad je selektor Petev u pitanju s te strane je da je znao kako uvesti te igrače u taj nivo futbala, jer znamo da je taj najveći problem, jel, između kad prelaziš između mladinskog i seniorskog futbala, i pogotovo kad je reprezentacija u pitanju. Kad su u pitanju igrači za koje ja vjerujem da se vrijedi boriti, ja vjerujem da se vrijedi boriti za svakoga ako može igrati za našu reprezentaciju, obzirom na mali bazen igrača koji mi imamo, mislim da je tu izuzetno, da u stvari podcjenjujemo važnost tog sistema i organizacije. Dakle, mi govorimo o igračima, mladim ljudima koji su odrastali u izuzetno uređenim društvima ili donekle uređenim društvima, a u svakom slučaju bolje uređenim društvima nego što je bosansko-hercegovačko, i u situaciji gdje oni očekuju da i to isto dočeka ako počnu igrati za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Dok god mi djelujemo ovako neozbiljno, naše šanse za privlačenje takvih igrača, pogotovo u mladim godinama, su manje. I zato danas imamo situaciju da svi oni čekaju. Mi smo imali situaciju 90-ih da je Hasan Salhamidžić igrao za mladu reprezentaciju BiH. Danas je to nemoguće. Evo, Husein Bašić je zaigrao za mladu reprezentaciju Nemačke. Vrata su otvorena, seniorski, ali bravo Sale, nije to više toliko sigurno, ali tako? To je sasvim logično. Mislim da precijenjujemo kartu patriotizma, a podcijenjujemo kartu organizacije. I druga stvar, svaki igrač prije svega gleda na svoju karijeru. To je opet sasvim normalna i ljudska stvar. Ono što mi trebamo napraviti je sistem koji će privući te igrače na način da im kaže: ok, ako vi izaberete Bosnu i Hercegovinu, očekuje vas jednako ozbiljan posao kao u Njemačkoj, kao u Italiji, Poljskoj ili Švedskoj. Na način da ćemo mi jednako raditi. Možda mi nećemo postići iste rezultate, ali ćemo jednako ozbiljno raditi. To se trenutno ne dešava. A, mislim, sasvim je dovoljno da ti budeš neki igrač od 20 godina i vidiš ovu situaciju, svi igrači podržavaju selektora, selektor odlazi, zašto selektor odlazi, ne znamo zašto selektor odlazi, zašto bi ja došao u takvo okruženje, a imam priliku da igram za Švedsku ili za Rumuniju. E, to je ta tvoja realnost koju mnogi moraju da čuju, a i čuju, a neki ne žele da čuje. Evo sada vidi ovako, ok, nećemo o Farukovoj karijeri, sve znamo, čovek ima 65 godina, to kad je on bio selektor, to je bilo toliko davno da se vraćamo na to. To je potpuno besmisleno, njegov CV znamo, uzeo je Čalu Janjoša za pomoćnika. I sada mi imamo te dve čudne utakmice na startu, koje nisu blizu, a boga mi nisu ni daleko, i imamo taj Island kući, Slovačku gostima. Ti dobro znaš da su Slovaci, mislim da se složiti sa mnom što sam ja rekao, reprezentacija koja u ponedjeljak može da bupne Špance, u četvrtak da izgubi od Malte. One su nekakvi čudni, ali su igrali posljednja dva evropska prvenstva. Imaš Luksemburg koji je žestoko napredovao, koga više niko ne može zaboraviti, to je 1-0 puna šaka brade. Imaš taj Island koji opet izbacuje neke mlade igrače, ok, sve to na papiru, o Portugalu nećemo pričati, sve to deluje na papiru vrlo prohodno, ali treba odigrati ti, jel tako, sve te utakmice, tako da li misliš da je tu za Faruka ova opasnost i naša javnost, ako bude 6 bodova, sve je gotovo, ako bude 4, sve je super, ako budu 2 boda, ne valja ništa, a odmah u junu, mislim, ovo su ekspresne kvalifikacije, ko ekspres lonac, od marta do novembra, ljuz, gotovo, eto, šta misliš o tom? Pa, prva situacija koja vrijedi pričati ta da selektor dolazi, kao što je došao i prošli selektor, kao što je došao svaki u zadnjih 20 godina, dolazi na lošu, neću reći lošu atmosferu, atmosfera nije loša do te mjere, vjerovatno u ekipi još bolja nego što mi mislimo, ali dolazi na način da nije sve u redu, da tako kažem. Gently put, kažu. Dakle, on mora prevazići taj problem prvo, a taj problem pokazalo je to što ti govoriš, pokazala je praksa u zadnjih 20 godina, da taj problem mi prelazimo na samo jedan jedini način, a to je da dobijemo utakmice. Dakle, ovo što ti kažeš, 6 bodova iz te prve 2 utakmice i mi imamo, neće više niko nikad spomenuti, ni Peteva, ni predsjednika Zeljkovića, ni Mesimovića, ni Terene, ni ovo, ni ono. Tako funkcionišemo. Tako funkcioniše futbal generalno. E sad, koliko je realno da mi dobijemo te 2 utakmice, ovo što ti kažeš, i Island i Slovačka su jako dobre ekipe, ali ja vjerujem da smo mi sasvim solidna ekipa koja ima kvalitet. Mi konstantno govorimo o tome da nemamo kvalitet i tu imamo tu amplitudu što ti govoriš, gore-dole. Ako izgubimo 2 utakmice, kod nas je priča, nema, imamo samo 2 igrača i nemamo više nikog. Da, Džeko, gotovo. Ako dobijemo 2 utakmice, onda je vidi imam ovog, vidi imam onog, vidi imam ovog, vidi. Ja mislim da je to negdje u sredini. Kad je u pitanju reprezentativni futbal, i ako se odmaknemo od nekih top, ajmo reći 10 reprezentacija, dakle, na svijetu, uzmeš li sve ostale reprezentacije, osim onih zadnjih od 100. pa niže mjesta, ali recimo od 10. do 100. do 80. mjesta na FIFA-inoj listi, svi su tu negdje. Na principu da svi imaju jednog, dva, tri jako dobra igrača, oko kojih se pravi igra sa onima koji su, ajmo reći, prosjek u klupskom futbalu. Nije li Velež dobar primjer toga, Sale? Uzmi čitavo svjetsko prvenstvo. Na svjetskom prvenstvu ćeš naći, nije li ti Island bio savršen primjer toga? Kojeg je vrhunskog igrača imao Island kad je došao do četvrtfinala Evropskog prvenstva? Velež je imao Bejla, imao i Remzija i došao je do polufinala Evropskog prvenstva. Dakle, niko nema 11 strašnih igrača, niko nema 8 strašnih igrača. Jer ko ima 8, taj je u top 10. Ta igra polufinale svjetskog prvenstva, taj je sigurno... To je Francuska, to su druge neke kategorije. To je drugi svijet za nas. Da. Mi smo u tom svijetu gdje su svi tu negdje. Ali za takve utakmice ti je važan coaching, važan ti je priprema, psihološka priprema i važno ti je da snimiš protivnika maksimalno. Dakle, da minimiziraš svaku svoju manu, jer znaš da ih imaš, i da maksimiziraš, da iskoristiš svaku njihovu manu moguću, jer znaš da imaju. Slovačka je dobra ekipa, ali ima puno mana. Jeste, oni su baš ovdje sada. Island je dobra ekipa, ima puno mana. Luksemburg raste strašno, ali ima puno mana. To je jedini način na kojem ti možeš dobivati takve utakmice. A vidi se, ali isto ovo, samo to sam ti već malo prije postavio pitanje, ovo kad smo pričali, mislim, ljudi moraju znati da ti ciklusi su takvi, da igrač neki bude u dobrom tonusu, zoveš ga, nije u dobrom tonusu, ne zoveš ga. Kod nas poziv znači daj da on da 2 gola, evo koliko je bilo nestrpljenja za Demirovića što je mene nerviralo, ja on nije dao go, pa čekaj polako, mislim, ono, aj polako, mislim, ni Kylian Mbappé nije odigrao svaku utakmicu na ovom svjetskom prvenstvu, ne znam zašto, i da se slaže sa mnom, ja sam uzeo jučer primjer Mislava Oršića. Pazi, Mislav Oršić je tako pre neki dan napravio transfer života u 30. godini. Znači, na Mislava Oršića pre 2 godine, 3, kad je bio u Koreji, imao 27 godina, ko je mislio Mislav Oršiću? Međutim, dalju priču svi znamo. Zašto kod nas nekad se zaborave ljudi kao, jao, kaže, ima 3, o čemu mi govorimo u današnje vreme? Pa ti čoveče, kad si, pa koliko ima Luka Modrić godina, Edin Džeko, mislim, i čak i kad spusti sa te najveće kategorije, ti imaš jako ozbiljne igrače od 32, 33 godine. Mislim, razumeš, kod nas ide to, jao, daj ga, otpisuj, jao, evo imaju Saša i Marijanovi klinci, opet se vraćamo na to. Mislim da je to taj problem, da u suštini govorimo istu stvar. Kad dođe utakmica sa Slovačkom, ti nju pripremaš kao da ne postoji ništa drugo na svijetu. I ti ako vidiš da je rupa između desnog beka i desnog štopera, Slovačka je njihova najbolnija tačka i tvoja najveća prilika, a imaš tamo nekog, lupam sad, lijevog beka koji ima 32 godine, ali je u stanju tu, znaš da je u stanju tu da istrči i da to, i nije odigrao zadnjih 5 utakmica, ali ti znaš da će on tu rupu iskoristiti jer si to snimio u zadnjih 5 godina koliko ga pratiš, onda što ti on ne bi igrao? To je pojenta. Mi smo takva reprezentacija da se za svaku utakmicu moramo pripremiti na način da izvučemo najbolje što imamo. Ti si dao dobar primjer Mbappéa, isto tako primjer, pomozi mi reći, izgubio sam tok misli, isto tako francuskog napadača koji... Giroud. Giroud na svjetskom prvenstvu Rusiji nije dao niti 1 gol, ali je bio jedan od najboljih igrača Francuske. I proveo svaki minut na terenu. Zato što se uklapao u koncept koji je njima donosio rezultat. Ne zabijaš golove, nije to problem kad Demirović ne zabija golove, ako donosi nešto drugo. I tu si imao savršen primjer kod Peteva. Kad je istrčao Demirović na lijevo krilo protiv Crne Gore, ti si mislio da je to situacija, šta ovo, šta radimo mi ovdje? Ali onda vidiš da je to uradio u svom klubu, 2 puta prije toga. 1 put je to funkcionisalo sjajno, 2. put je funkcionisalo grozno. Ovdje je bio odlačio pažnju na drugačiji način nego što radi ono klasična 2 napadača, na drugačiji način odlačio pažnju od našeg drugog napadača i onda imaš situaciju gdje si izvukao iz Demirovića najbolje. Iako on prije toga ne dadne go ili dadne go. Nije to su stvari. Mi se bavimo tim trivialnostima uporno. Zašto je ovaj na spisku, zašto ovo, zašto ono, ona ima ovo, ona nije. Ubija me to, ubija. To su trivialnosti, jer 11 do 15 je maltene uvijek isti na spisku. I to su trivialnosti koje nama gube vrijeme i oko koji mi stvaramo lošu atmosferu. Ali pazi, hoću da kažem, nije tome krivac samo javnost, nego su tome krivici i selektori. Nemoj zvat ljude koji znaš da će stvoriti taj problem. Jer ti je to 23. igrač. Zašto sebi praviš problem radi 23. igrača? Ako ćeš raditi pošteno. I to su te nelogične stvari. Ako sam selektor, ako znam da će mi poziv, ne znam, nekom igraču koji nije igrao zadnjih 15 utakmica, biti problem, a znam da ga neću koristiti, neće ulaziti, neće biti na terenu. Zašto bi se pravio taj problem? Tako je, ali ima tu još jedna stvar, Sale, koja je isto tako što kažu ljudi, moramo pričati o svemu iskreno, to je da jako često čovjek koji želi da analizira i kaže neke stvari, ja ne volim ta takmičenja ko više voli, ti voliš na svoj način, ja na svoj, neko drugi, treći na svoj, međutim jako često onako ljudi kažu, jao, kao, ako govoriš realno, to je kao širenje negative, to uopšte po meni nije istina i ne znam zašto ima i toga, opet ih spominjemo često ta izraz amplituda, ako neko ukaže da treba popraviti sistem i to, ako uđe u neku realnost stvari, ja sam u životu uvek volio da u mom poslu, a i ti verovatno to ko novinari, da dobijemo i neku kritiku, znaš što je tako, pa čekaj to, znači to je u redu. Znači kad je kritika opravdana, normalno kad je onako bez veze zato što tebe ili mene neko ne podnosi, ali znači ako lepo to kažeš, ajmo ovaj sistem, ajmo ovo, ajmo ovo, ajmo ono, jako često kao, ma daj, jao kao, ma daj, kakva je to negativa ako želiš dobro. Mislim da je to generalno jedan od problema našeg društva, što smo toliko polarizirani da se stvorila atmosfera da o čemu god da, u našem slučaju, pišeš ili o čemu god da se baviš, si za ili protiv, odnosno nečije, nekome, nešto sebi, nekome, znaš, hoćeš da pomogneš, a nekome hoćeš da odmogneš. Ali to nije takva situacija. Dakle, ja ili ti, ja znam da niko od nas apsolutno nema ništa protiv Ivajla Peteva kao sada. Protiv Mehmeda Baždarevića kao sada. I kad ti napišeš da je Meša pogriješio sa, lupam sada, koja je bila situacija protiv Irske sa Cocalićem, to nema veze sa mojim privatnim, niti šta sam ja, šta osjećam prema reprezentaciji ili klubu, niti šta osjećam prema Cocaliću, niti šta osjećam prema Meši. Možda će sljedeći put taj Cocalić biti vrhunski potez, pa ćeš ti reći da je to vrhunski potez. Ali to je poenta zašto pričamo o fudbalu. Dakle, jedna stvar je što pričamo dosta površno. Znaš, golovi, asistencije i tu nam se priča završava. Pa niko ne vidi moment koji se ispričao o Demiroviću. Eto, to je odličan primjer. To je to, imamo samo semafor i to je to. Ako je zabio gol, bio je dobar. Ako nije zabio gol, znaš, sjećaš se one ocjene u novinama. Ako nije zabio gol, onda je 5. Ako je zabio gol, onda je 7,5. Nema veze što je za utakmicu. Ako je zabio 2, onda je 9. Smiješno. Ali je to taj, kako bih rekao, kultura fudbalska koju imamo je takva da se bavimo takvim stvarima. I onda to dovodi do toga da ti ispadaš da si neprijatelj. Sada mi kad ovako pričamo, ispadamo ko da smo protiv toga da Faruk Hadžibegić bude selektor. Ne, kako je... Pazi, ali mi u ovom slučaju ne možemo biti ni za ni protiv. Zato što nemamo pojma kako će to izgledati. Upravo tu, bravo majstore, znači ja zaista, normalno čovjek je legenda, patriota, podrška, znači sve to apsolutno, ali o rezultatima, kako mogu da pričam, pa čak ni nakon marta, što smo se obojica složili šta god bilo, ne možemo, kako nakon dve utakmice, gde može biti i 6 i 4 i 3 boda. Jednu utakmicu i drugu utakmicu, ali ne možemo praviti neku priču generalno. Nikako. I to je tako, ali ljudi misle da iz nekog razloga, ne znam, da se stavljaš na nečiju stranu. Dakle, ja sam bio jedan od najžešćih kritičara Safeta Sušića, ali sam imao odnos s njim sasvim dobar. Bio sam jedan od najžešćih kritičara Meše Bazarevića, ali i danas, kad nazoveš čovjeka, čovjek će sjest, popit kafu, pričat, i to je ono što je poenta fudbala. Ne mogu ja reći da je neko odigrao dobro, ako on nije odigrao dobro. Ali ako ja napišem da on nije odigrao dobro, to nije ni zato što mrzim njega, ni zato što mrzim reprezentaciju, ni zato što ne želim dobro tu reprezentaciju, nego je to čisto činjenica koju sad pričamo. Igraće sljedeću utakmicu dobro. Ti si isto tako, to se sećam, ovo je samo jedna digresija, napomenut ću, mi ćemo se, dragi moji prijatelji, čuti sa Saletom tokom proleće oko Premier Lige i to stalno ćemo sarađivati, to je nesporno. Ta Saletova realnost se jako videla i kad je Velež izbacio AEK-a, gde si isto tako i u toj velikoj euforiji napominjao da je to tako, znači mislim, bio si koliko god da ti je bilo drago i meni koji sam komentarisao, imao si tu jednu dozu, razumeš, polako, da vidimo normalno, bilo nam je svima drago, ali eto i to je bilo čudo, neko pitanje koliko sistem, koliko plan i sve ostalo, ali onda ostane tu urezano i dao Bog, ali ljudi samo moraju znati da to treba da bude tako na duže staze, ali evo mi smo s ovim praktično upozorili ljude da će vaj ti isto pričati i fino analizirati 1. aprila kad se čujemo i sa 6 i sa 4 i sa 3 i sa jednim bodom i onda ćemo reći, aha, vidiš kako je Prevljak bio dobar, vidiš kako je Kolašinac ovo, pa ova je ovo, to je bilo tako i onda možemo suditi u čemu je problem, ne vidim. Znaš šta, upravo sam radio jedan tekst o Vijaliju i u zadnjih 5 godina svog života Đanluka Vijaliji se posvetio, malte ne tome da nam objasni da je fudbal sport, a da je život našto sasvim drugo, odnosno da su neke životne stvari puno važnije. Mislim da ljudi potpuno zanemaruju tu činjenicu da se mi prema fudbalu odnosimo kao prema igri i kao prema sportu. Mi pokušavamo da analiziramo tu igru, ali čisto kako bi smo razgovarali o njoj i kako bi stvari bile bolje. To je poenta čitave analize. A ne da bismo mi dokazali da je neko pogriješio ili da smo mi u pravu. Jeste, i malo i preterivali. Da, i malo i preterivali nekad u patriotizmu mnogi, znači ne treba ni to uzimati sport kao oruđa, to su pogotovo zemlje bivše Jugoslavije poznate po tome. Mi svi imamo jednu vrstu ručne kad je u pitanju naš klub ili naša reprezentacija. Pa ćemo malo zatvoriti oko na ovo, malo zatvoriti oko na ono, ali ne možemo zatvarati oči na stvari koje su velike. Ovo su velike stvari. Znaš, kad izađe predsjednik saveza i ubjeđuje nas da je sve savršeno, ali nije. Ne možeš ti reći da su tereni sjajan projekat koji pokazuje kako savez radi, a da ti tereni traju 6 mjeseci umjesto 45 dana. Znači, moramo pričati o tome. A sad kaže, to utječe na negativnu atmosferu. Kao neki začarani krug. Ja na negativnu atmosferu, nego ti koji si kasnio 6 mjeseci s tim. I ti koji si imao taj tender, ili sad govorimo o reprezentaciji, o ovom onom, ako ne komentarišeš utakmicu sa Rusijom, nisam ja kriv što je utakmica sa Rusijom. Ti si je zakazao 5 dana prije utakmice sa Crnom Gorom da ti krene priča o tome. Nisam ja tu kriv. Ja moram pričati o toj utakmici jer si je ti tada postavio. I to su te stvari, znaš, ti kažeš jedna od stvari koja mi je onako draga kad ljudi kritikuju novinare, kaže što sad pričaš o reprezentaciji kada je došla utakmica. Pa stani prijatelju, kad ćemo pričati o reprezentaciji, nego kad dođu utakmice. Mogu ja pisati sada da ne valja nešto što će se igrati u martu. To bi bilo zlonamjerno. Znaš, ali eto, zato što mi kažemo 5 dana prije da nije trebalo to uraditi, e onda si ti ne prijatelj reprezentacije jer nećeš joj nešto dobro. Ali to su sve sulude stvari, mi svi koji smo bili barem jednom pres dijelu stadiona znamo da smo apsolutno svi, jači one kojima sam prijatelji i one koji ne vole mene i koji nisu moji prijatelji, ali svi smo slavili svaki gol reprezentacije. Naravno. Svaki gol reprezentacije. Nema veze ko je bio selektor, nema veze ko je bio igrač, ko je bio i to je ta nepričan. Da li misliš, Saša... Ona priča da igrači ne žele. Da li misliš, evo, pred kraj razgovora, da nam je pritisak na toj futbalskoj reprezentaciji, mislim, u svakoj zemlji je to broj 1, osim u Litvani, jel? Dobro, a i u Srbiji je, boga mi, košarkaška repka iznad futbalska, ali u većini, naravno, je to futbalska reprezentacija. Da li u manjku i drugih dobrih rezultata, iako imamo i tu neke sporadične... Evo sad, hvala Bogu, idemo redovno na ta neka evropska prvenstva u drugim sportima, ali realno nemamo olimpijsku medalju, što je normalno već ono pitanje već za okrugli 150 nas da se nađe pa da priča o tome. Da li i to stvara taj jedan toliki pritisak, mislim, možda da smo još negdje toliko uspješni, možda bi malo i za momke i za sve to bilo lakše ovako, kao da je to po meni još malo dodatan neki teg, jer se tu očekuje da se uvek ide na veliko takmičenje. Ali to je generalno ta stvar što je isto olimpijska medalja i to nas vraća na početak našeg razgovora. Dakle, mi nemamo sistem kad je sport u pitanju. Nemamo sistem školskog sporta, od bazičnog sporta mi nemamo sistem. Da je jači bazični sport, da je jači školski sport, da imamo više djece uključeni u različite sportove, pa da imamo bolju gimnastiku, bolje plivanje, bolju atletiku, bolje šta su sve bazični sportovi da ne nabrajamo, svi to znaju. Pa da imamo bolji boks, pa bolji bob, pa bolje skijanje, pa bolje... Onda se to razvlači na bolju košarku, na bolji rukomet i na bolji fudbal. Prije svega na bolje domaće lige u fudbalu, pa to onda tek daje reprezentaciju. Reprezentacija bi trebala biti reprezentacije, sama riječ, da one reprezentuju ono što mi radimo u zemlji. I bojim se da one i reprezentuju ono što mi radimo trenutno u zemlji na jedini mogući način. I zato je fudbal izdvojen, jer je fudbal kao takav najpopularniji sport, dosta zarađuju, što je za nas jako važno jer je društvo manje više, možemo reći, siromašno. I onda su ljudi lakše ljuti na to što se dešava tamo. A da ti imaš dobru ligu, pa da iz te lige izlaze reprezentativci, pa da smo mi bliže tim reprezentativcima, u tom smislu da je tu 3 igrača Veleža, 2 igrača Želje, 4 igrača Sarajeva, sve bi bilo, pritisak bi dalje postoje, pritisak svugdje postoje, pritisak je sastavni dio fudbala. Ali bi drugačije stvari bile postavljene. I zato, kad god se odlučimo nekad, ako ikad moguće da se odlučimo, mi ćemo morati krenuti iz temelja, iz školskog sporta, iz bazičnog sporta i tražiti rezultate kroz 80-12 godina, za 2 olimpijska ciklusa. Naravno, nema ništa preko noći. Ja se sjećam kad sam imao intervju sa tadašnjim predsjednikom Olimpijskog komiteta Marijanom Kvesićem, Matunom Kvesićem, bivšim igračem Veleža. To je bilo 3 godine pred olimpijske igre u Londonu. I on je meni tad najavio 50 naših sportista u Londonu. A mi smo umeđu vremenu od tog intervjua do danas, do 2023. Ne znam, smo li ukupno imali 50 sportista na olimpijskim igrama. Brojke i slova, to je znači ti rekao 2009. London je bio 2012. Tako od prilike. Da, tako od prilike. Hoću da ti kažem, tad smo pričali o tome da trebamo ustrojiti plan koji će nam davati 50, 70, 100 olimpijaca, a 50, 70, 100 olimpijaca znači da je 8, 10, 12 u borbi za medalje, a da ih je 2, 4, 6 osvaja medalje. To je poenta toga. Ali zato bi trebalo da imamo ulaganje u atletiku, kažem, u bazične sportove, ali u veslanje, u kajakanu, da ti ne nabrajam, znaš bolje od mene koji su olimpijski sportovi. Mi u to nemamo ulaganje, nego se sve svelo na fudbal, na škole fudbala koje bi izbacio talente, da ti talenti odmah sa 14, 15, 16 odu u inostranstvo, nam odu tamo negdje daleko i mi očekujemo da će nam donijeti nešto. Ili da će nam neko drugi napraviti kao što nam se do sada čini. I u sve to raditi... Onda to mora donijeti pritisak jer očekujemo da nam nešto donosi sreću, a nema nam šta donijeti sreću u sportskom smislu jer ne pravimo tu sreću. Vidi, sada ćemo se na kraju malo i da nasmijemo Raju, ti si mi pričao prvi. Znaš ono u Mostaru, umro onaj, šta on... Juče u Beogradu Partizan je u košarci opet dobio Monaka, znaš, u serije pobjeda i pričaju dva lika i ovaj mu kaže, ja iza niko ne se vidio, ma kaže daj pusti me 5 stranaca, ni jedan Srbin u petorci, sad opet ne valja, ni kad pobeđuješ. Ja pričam ko anegdotu, kad se pobedio atletiku, kad Jamil tukao svoju bronzanu medalju, bako ja komentarisali na fejsu, ja poslao, ono, znaš, u trafici, kupujem cigare, žena, jo, rekao, ste gledali, jesam. Ma ja, pa kaj treći? To je isto, imali smo takve situacije i sada Salanom Pudar kaže, bila je zadnja u finalu. Ne možeš biti zadnji u finalu. Pa kad je bilo 50 prijavljeni plivačice. Imaš 8 polufinala, pa razumiješ, dođeš, znači da nisi, nego si 8 od 65. Ali to nama ne znači toliko da budemo 8. Pa kad si ti čuo da je u Hrvatskoj, Srbiji i Bosni neko pohvali, evo, mala buzaferija prošle zime osvoji bodove u skijanju, ja sam sretan, stavljam sliku, znaš koliko volim skijanje, i to bila je 18, a ja stavljam, i meni Raja kao ja, pa reko 1867 čoveče, mislim, to je već, to se mora raditi na toj sportskoj kulturi, vidi, mi tu znamo, Hrvatska je tu premoćna i svi ja i ti dobro znamo sve šta se dešava u Hrvatskoj, ista je stvar, evo Zrinka Ljutić osvaja 607. mesto, još nema euforije, toliki su plafoni da devojčica će morati da počne da pobeđuje, a Zupčićevo 10. mesto niko ne konstatuje, eto, to je nažalost tako. Na Balkanu našem. Jeste, ali to mislim da mi moramo raditi na svojoj sportskoj kulturi generalno. Sportskoj kulturi, to si lepo rekao. Praćenja sporta. Potpuno je nestala kultura praćenja sporta, stadioni su nam prazni. Ja razumijem da ljudi traže kvalitet, ali i dalje ne razumijem da milionski gradovi imaju po, dobro ne baš milionski, ali na papiru milionski kantoni imaju po 100 ljudi na stadionu, što nema apsolutno nikakve logike i ne znam. Ja bi bio najsretniji, kažem ti, da imamo, da krenemo od dna, da su nam dobre druge lige, da su nam dobre, da imamo zajedničku tu, što su sad Prva liga Federacije, Prva liga Republike Srpske, da tu imaš 12 klubova i da se ti 12 bori za 2 mjesta u Premier ligi koja ima 12, to su znači 24 kluba koja na prostoru od jedva 2,5 ljudi stavljali kvalitet u samo ta 24 kluba, što je sasvim normalno i logično. Mi trenutno imamo Premier ligu i onda nakon Premier ligi apsolutno nas ništa ne zanima što se dešava. Niko ni ne zna ko igra u tim ligama. Entuzijasti koji između sebe prate. Tako da to su stvari, dakle kreneš od dna, je li to futbal, je li to košarka, da ne idemo u košarku, rukomet, gdje su lige, ne znaš nisam kako je opisao i tako dalje i tako dalje. Tako da mislim da je to sportska kultura, nemamo ni sportski dnevnik, nemamo ni, ne znam, neću sad da ulazim u stanje medija jer to priča za sebe. To ćemo ostaviti za zajedničku, za jedan zajednički okrugli stol. Ali opet kažem, nikad nije jedan krivac, nikad nisu krivci samo mediji ili samo publika, nego su krivci i publika koja traži to nešto što se nudi i ovi koji daju to nešto što se nudi jer nemaju izbora. češće. Bravo, Sale, moj na direktnosti. Hvala ti puno što si odvojio vreme, imaš i ti si ozbiljan, za razliku od mene imaš porodicu, decu, a ja idem da gledam zimske sportove. Hvala ti mnogo, jer možemo da obećamo pratiocima kad se nastavi Premier Liga, ponovo se čujemo, isto tako i kad reprezentacija odigra prve dve utakmice. Zaista da znaš, mnogi ljudi su i pitali da li će Sale gostovati, mnogo cene tvoje mišljenje i nadam se da smo jednostavno bili jako realni, što nam je obojici osobina, i sve ovo iz najbolje namere da ipak sve to bude mnogo bolje i na većem, višem nivou. Naravno. Naravno, na vezi smo, tu smo šta god treba, i naravno da je zajednički i jedini cilj da vidimo ne samo ovu reprezentaciju, nego sve reprezentacije na velikim takmičenjima. Ja se iskreno nadam i iskreno mislim da bez obzira na sve probleme imamo kvalitet da budemo među najbolja dva u ovoj grupi kvalifikacija za Evropsko prvenstvo i da 2024. igramo na Evropskom prvenstvu. Hvala, Sale, puno. Sretno. Hvala tebi, vidimo se. Ćao.